Dragi gledatelji, u današnjoj emisiji želim preporučiti jedan izvanredan prirodni lijek kojeg ja redovito koristim u radu sa mojim pacijentima, a može vam značajno pomoći ukoliko imate bolesno koljeno. Zapravo, ukoliko imate bilo koju bolest i oboljenje koje se naziva artritis, artroza i sl. I za pretpostavit ćemo da imate bolove, otekline, upale u vašem koljenu i da vi šta god da radite mjesecima, godinama, vam se situacija pogoršava. Jer vi ne znate utjecati na vašu upalu, vaše probleme na najbolji siguran način, a današnjoj emisiji će biti izvanredan prirodni lijek. Saznaćete koji je to prirodni lijek, koji su njegove zdravstvene blagodati. Kako se taj prirodni lijek koristi, to ću vam reći na kraju emisije, je jako bitno za reći, i čak ću vam reći koje osobe ne smiju konzumirati ovu vrstu prirodnog lijeka radi potencijalnih nuspojava. Želim da danas prepoznate i upoznate jednu biljku koja se naziva cimicifuga, koja još ima naziv Actaceae racemosa, ili još ju možete naći pod imenom crni kokoš. Ono što je danas interesantno za reći, ova vrsta biljke je podrijetlom iz Sjeverne Amerike i prva saznanja o njezinim nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima zapravo dolazi od onih nativnih Indijanaca. Nativni Indijanci su primijetili davno da kada uzimaju ovu vrstu biljke u obliku čajeva, tinktura ili drugih vrsta verzija, vi imate značajno smanjeni probleme sa zglobovima. Nisu manje bolili leđa, kukovi, koljena, jer su primijetili, i to naravno ide sa koljena na koljeno, kako ova vrsta biljke smanjuje probleme sa upalama. Jer ključ vaših problema između ostalog će biti upala. Upala uzrokuje bolove, otekline i ukočenost, međutim vi kada uzimate ovu vrstu biljke, budite sigurni nakon određenog vremenskog perioda da će vam imati manje bolova, ukočenosti i oteklina, specijalno u situacijama vezanim sa vašim koljenom. Vodite računa isto tako da ova vrsta biljke, Indijanci su je koristili za različite indikacije, od liječenja upale grla, malarije, prehlade, te za regulaciju menstruacijskog ciklusa. I ono što me zapravo htio reći, i još jedna velika zapravo vijest, moji dragi gledatelji, prije nego što nastavim. Moju prvu knjigu, za koju vi vjerojatno znate, koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, je u prodaji i od sada možete ovu vrstu knjige kupiti na njemačkom, apsolutno na engleskom i na poljskom jeziku. I to super jednostavno kupite na internetskoj stranici www.mariolab.eu, gdje onda mi ovu moju knjigu dostavljamo šiljem svijeta zapravo na vašu kućnu adresu. I vi kada imate bolesne zglobove, nešto što se naziva isprekidanim postom može značajno pomoći. Jer u samoj knjizi imate detaljno opisano što se to zapravo radi sa isprekidanim postom i kako on pomaže kod bolnih zglobova. I kada kombinirate isprekidani post i kombinirate recimo konzumiranje crnoga kokoša, vaši zglobovi će biti puno bolji. Izvanredan je prirodni lijek za specijalno sve vas koji patite možda od potencijalno osteoporoze. Ovaj prirodni lijek će vam pomoći. Isto tako je izvanredan prirodni lijek za sprečavanje nastanka grčeva. Apsolutno se može koristiti crni kokoš. Vodite računa da ovaj prirodni lijek za nesanicu, smanjivanje rizika od dijabetesa i sindroma policističnih jajnika. Smanjuje anksioznost i depresiju, a hormon serotonin je odgovoran za osjećaj ugode i blagostanja. Studije pokazuju da crni kokoš stimulira rad serotonina i na taj način smanjuje stres, depresiju i anksioznost te potiče osjećaj ugode i sreće. Izvanredan je prirodni lijek za jetru, za bubrege, za srce, krvne žile i puno toga što vam danas u emisiji neću pričati. Ključ je da shvatite da vaši bolni zglobovi i recimo bolesna koljena će ići na puno bolju situaciju ako uzimate sami crni kokoš. Kako se zapravo uzima crni kokoš? Možete ga kupiti u obliku tableta, tinktura, ekstrakta ili čaja. Važno je kupiti biljne pripravke od uglednih proizvođača koji osiguravaju da njihovi proizvodi su vrhunske kvalitete. Opća preporuka je da se između 40 i 80 mg dnevno koristi kao standardizirani ekstrakt koji kupite u dućanima zdrave hrane. Dakle, ključ u bilo kojem liječenju prirodnog tipa biti će redovito konzumiranje kvalitetnih proizvođača. Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvom, liječim i pomažem tisućama osoba
diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanja. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi, moji dragi gledatelji, koji imaju dosta bolesti, dosta vam je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje već čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 9179 Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili Whatsappom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak 3 moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanja, što je prva knjiga, i druge knjige dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, i Čudesni prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste sad me slušate iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijelog svijeta i mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalan program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodni i siguran način.